OK, môžeme si modliť. Drahý Bože, my te slávimo. Ty si stvoriteľ, voditeľ, odkúpiteľ, náš spasiteľ. My te slávimo. I želimo živiti po tvojoj voli. U síli ducha proslaviti Isusa Krista. I znamo da je jedini način kako možemo znati ono što ti želiš za nas. To je samo tvoju riječ. Ti govoriš nama preko tvoje riječ. Mi znamo kako trebamo živiti po tvojoj volji. I ti možeš biti proslavljen. I zbog toga molimo se sada. Molim te, dragi Bože, govori nama sada preko tvoje riječi. Žedni smo, gladni smo, spremni smo učiti ono što ti želiš za nas. U ime Isusa Krista. Amen. Možete otvoriti vaše Biblije, Galačanima, 6. poglavlje. Sijanje i žetva. Ono što sijemo, mi ćemo što? Molim? Žetvi. Žeti, bravo. Ono što sijemo, mi ćemo žeti, ja? Ako želite, ne znam, žetvu paradajza, onda trebaš sijeti što? Aha, ne? Paprike, ha? Jednostavno je, ja? Što sijemo, imat ćemo žetvu. Ali, nažalost, mi to razumijemo u fizičkoj realnosti. Ali interesantno kako često ignoriramo to u duhovnoj realnosti. Sijemo gnev, neposlušnost i tako dalje. Sijemo u polju tijela grešne prirode, ali interesantno, očekivamo svetu žetvu. To je bio taj problem tamo u Galaciji. Tu Pavel je počeo završiti ovu poslanicu. Znamo u 5. poglavlju kako Pavel njima je zapovjedao: hej, trebate živjeti u duhu. Onda ćete imati plod duha. Nažalost, Galačani su, mnogi od njih bili su spašeni, mnogi od njih, ali igrali su se u polju tijela. I očekivali su da će imati žetvu Duha Svetoga. I zbog toga, nakon što Pavel njima je rekao da oni trebaju, kako se kaže, stojiti oko čistoće, da stojiti oko čistoće, da oni trebaju
ispraviti čovjeka koji je pao u greh, oni trebaju nositi taj težak, što? Teret za tog čovjeka, da on može stojiti oko čistoće. Nakon toga, Pavel je malo počeo, ne novu temu, nego mislim da on je zaključao sve. Hello, Galačani, vi nerazumni tikvani, ono što čovjek sije, on će, što? Možemo čitati naš tekst. Današnji tekst i sljedeći tekst za sljedeći put. Šesti stih i dalje. Onaj koji prima pouku o riječi, neka dijeli od svojih dobara onome koji ga uči. Ne varite se. Bog se ne da, što? Izrugivati. Jer što čovjek posije, on će i požeti. Tko sije u svoje tijelo, od tijela će požeti propast. A koji sije u duh, od duha će požeti vječni život. Neka nam ne dosadi činiti dobro, jer ćemo u svoje vrijeme požeti, ako ne malakšemo. Zato dakle, dok imamo vremena, činimo dobro svima, a osobito onima koji su s nama u istoj vjerničkoj obitelji. Danas je prvi dio i onda sljedeći put će biti drugi dio. I mi ćemo vidjeti četvrti stvar. Danas mi ćemo vidjeti sedmi stih, sveto načelo. Sveto načelo, tko je od početka i tko će uvijek biti do vijeka vijekove. I onda ćemo vidjeti taj princip kako to izgleda za oni, kao Andrija, koji djeluje svetu riječ. Svetu riječ. To će biti za danas. I onda sljedeći put mi ćemo vidjeti taj princip i kako to izgleda za nas ko želi živjeti sveti život. I kako želimo imati sveto služenje. Isti princip, sveto načelo. I kako to izgleda u našem životu, posebno u crkvi. Možemo sada vidjeti sveto načelo. I onda ćemo malo tumačiti Bibliju sa Biblijom. Sedmi stih. Možete podcrtati neke riječi. Pavel njima je rekao, ne što? Varajte se. Podcrtajte, varajte se. Bog se ne da, podcrtajte, izrugivati. Zašto? Evo, načelo. Jer što čovjek posije, ono će i požeti. Vi znate pozadinu? Ovi Galačani bili su spašeni. Ali pod židovteli su došli iz Jerusalema i počeli su potresati ove Galačane. Bili su zbunjeni. I ovi lažni proroci, požidovteli, su dozvolili da Galačani, da oni su ugodili njihovoj grešnoj prirodi. I zbog toga Pavel je napisao ovu poslanicu. Prva stvar, on njima je rekao, hello, već ste spašeni po milosti, kroz vjeru u Krista. Ne trebate
završiti ono što ovi požidovteli su rekli da Isus nije završio. Ne trebate se uprezati, ne trebate slijediti svake Mojsijeve tradicije starog zavjeta da budete spašeni. Ne trebate se obratiti, biti židovi. Vi ste ok, vi ste spašeni po milosti kroz vjeru u Krista. I isto tako Pavel njima je rekao, ok, vi ste spašeni, Duh Sveti živi u vama, trebate živjeti u duhu, ne u tijelu. I oh, by the way, ako mislite da možete promijeniti ovo sveto načelje, načelje, hello, ne možete. Zašto? Ovo sveto načelo nije od Pavla. Ovo sveto stalno, konstantno, trajno načelo je od koga? Boga. Kako to znamo? Ajde, prva knjiga u Bibliji, knjiga Postanka, 8. poglavlje. Stih. Vi znate ovu priču. Nakon što je Bog spasio Noju i njegovu obitelj, vidimo tu Noa je žrtvovao Bogu i onda gle što Bog mu je rekao, 22. stih. Od sad dok bude zemlje, neće više nestajeti što? Sjetve ni što? Žetve. Hello, sveto načelo. Studeni ni vrućine. Ljeta ni zime. Osim toga ako živiš na Floridi. Dana ni noći. To je to! To je sveto načelo. No, nije od Pavla, to je od Boga. Dok bude zemlje, neće više nestajiti sjetve ni žetve. To je to. I ne samo to, možete, ajde, Job prije Salma, možemo vidjeti ovo načelo, 4. poglavlje, 8. stih. Vidio sam, tko je orao što? Nesreću i sijao opačinu, taj je to i žel. Hello, sveto načelo, 15. poglavlje, 31. stih. Prevareni neka se ne uzda u ništavnost, jer taština je što on napokon što dobije. Dobro, želiš sijati ništa. I očekivaš nešto? Nema šanse. Ajde, mudre izreke. Nakon Salma, 1. poglavlje. 30. stih i dalje. Možeš 29. stih i dalje. Budući Bog govori da su mrzli spoznaju i za strah gospodnji nisu ništa pitali, a za moj savjet nisu se nikada brinuli, nego su sve pokude moje prezirali, zato će jesti plod svojih što? Djela. I nastići će se svoj naumu. Jer luđacima njihov otpad,
donosí smrt. Donosí smrt. Bezbrižnost je propast luďaka. Ale tko me sledi, može stanovati sigurno i biti miran bez bojazni od zla. Da li vi vidite Bože sveto načelo? To je to Galačanima. Ja znam, to nije ništa novo za vas. Vi ste pametni, niste luđaci. 6. poglavlje, ali interesantno, 7. stih. Nešto se? Varajte se. Bog se ne da izrugivati. Gle na grčkom, ne varajte se planano, planao. To znači otići u stranu, u gle, ludo razmišljanje. Planao. To je od koga? Tko je najveći lažitelj? Laživac. Čafa. Ne varate se i ne smijete izrugivati na grčkom mukterizo, okrenuti nosom od Boga. Prezrivo ponašanje. Pa, ovo sveto načelo, baš me briga o tome. Aha, to je od Boga, ha, ja mogu činiti ono što ja želim. Ja ću sijati, sijati, sijati u tijelu i ja ću imati blagoslovljenu žetvu. Hello? Ha. Ali interesantno. Puno ljudi to radi. Mogu sijati pornografiju. Ali očekivam blagoslovljen brak. Mogu sijati neposlušnost. Ali očekivam velike blagoslove u mom životu. Mogu sijati možete završiti vaše rečenice. I stvarno očekivamo svetu žetvu? Kad to radimo ili mislimo ili govorimo, znate li što radimo? Mukterizo. Ne varajte se. Postoji jedno sveto trajno načelo. Što sijemo, mi ćemo. Što? Sijanje pravog sjemena našim mislima, našim riječima, našim djelima. Sijanje na pravo
miesto upolju ducha? Hello? Što možemo očekivati? Možemo požeti dobru žetvu. To je garancija od Boga. Ali nasuprot, ili suprotno, nasuprot, sjena lošeg sjemena, sjenje na krivo ili loše mjesto, garancija od Boga, sveto načelo, mi ćemo požeti lošu žetvu. I Pavel je rekao Galačanima, neki od njih koji nisu htjeli pomoć, nisu htjeli biti ispravni, ne ispravni. Ljudi su trčali za njih, oni koji su bili duhovni. Trčali su za njih, htjeli ispraviti, zagrliti, pomagati, ohrabriti. I oni su njima rekli, ne, hvala ne. Čekaj, ti si u polju greše prirode. Ja, nema probleme. Ja sam kršćanin, Bog me voli. Isus je umro za mene. Biće mi okej. Okay. Stvarno. Očekivaš plod duha, ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, umjerenost, vjernost, sve, krotkost. Ti si tu? I Pavel njima i rekao, to je ludost. Čovjek tko nos Bogu i ima ludo razmišljanje. Taj čovjek, trećeg poglavlje, Pavel, prvi stih, je govorio o njime. O, ha? Ne razumni, tikvani, Galačani. Tko vas je što činio? Znate li tko? Đavo. Gledaj, treći stih. Tako li ste što ne razumni? Da počevši od duha, sada u tijelu završavate? Četvrto poglavlje. Sijanje i žetva, sveto načelo, sedmi stih. Ne varajte se, Bog se ne da izrugivati, jer što čovjek posije, ono će i požeti. Da li vi razumijete ovaj kontekst? Recite mi, molim vas, u posljednje vrijeme, što ste sijali? Tu, u polje tijela. Gnev i očekivaš mir. Neposlušnost, očekivaš blagoslov,
trač očekivaš svetu nagradu? Ljenost? Očekivaš blagost? Nestrpljivost? Očekivaš? Ne varite se. Bog ima jedno pravo, trajno, sveto načelo. Razumeš mi jasno? Ti si mi dala danas paradajz. Hvala ti. Iz oka je sijao prije kukuruz. Ne. Ovo načelo, sada, ovaj princip, Pavel će objasniti Galačanima za ljude tamo u crkvi. Posebno ovo načelje je za čovjeka, za pastora koji dijeli svetu Božju riječ. Šesti stih. Onaj koji prima pouku o riječi, on govori o vama, neka dijeli od svojih dobara onome, to je Andrija, koji ga, što, uči. Hello! Sijanje i žetva. Možemo podijeliti kutiju sada, ha? Čekaj! Prije ste mi rekli, da, ovo načeli, da, slažemo se. Aha, gle što on radi, ovaj štrt, grešan čovjek, ha? Da! Ali trebamo razumjeti točno ono što Pavel kaže tu. So, izgleda da Andrija, na primjer, ja djelujem, dijelim Božju riječ vama, jel? To znači, mogu očekivati, ja sijam Božju riječ vama. Mogu očekivati što? Žetvu od vas, da? Ali ta žetva može biti plaćanje, ili nešto drugo isto. Prva stvar, ta žetva je plaćanje. Kako to znamo? Možemo provjeriti. Ajde, 1 Korinčanima, 9. poglavlje, 7. stih i dalje. Gledaj što Pavel je rekao o tome. Tko vojuje kad o svome trošku? Tko sadi vinograd, od njegova roda ne jede? Tko pase stado, a od mlijeka stada ne jede? Da li vi vidite ovo načelo? Govorim li to ja po ljudsku? Ne. Govori li ti i zakon? Doista, u Mojsijevu je zakonu napisano, ponovljeni zakon, 10. poglavlje, ne veži usta volu koji vrše. Zar se Bog brine za volove ili govori za sigurno za nas? Da, za nas je to napisano. Jer onaj koji ore, treba orati u nadi, i onaj koji vrše treba se nadati u djelu, u urodu. Ako smo mi vama sijali duhovna dobra, je li što veliko ako mi vaša tjelesna požanjemo?
Ako drugi imaju pravo na vas, zašto da nemamo mi više? Ali se ne poslužimo tim pravom, nego sve podnosimo da se ne postavimo kakve zapreke Kristovo evanđelju. Ne znate li, 13. stih, da se oni koji obavljaju svetu službu sudržavaju od hramske službe i koji služe za žrtvenikom dobivaju udio od onoga što se prinosi na žrtveniku. Tako, 14. stih, je i Gospodin što? Zapovjedio da oni koji propovjedaju evanđele od evanđele žive. Da li vi razumijete? To je Božja riječ, Božji zapovjed. Okay? Ono, ja koji sijam Božju riječ, imam pravo očekivati žetvu. Da li to ima smisla? 1. Timoteju, 5. poglavlje. Isto tako Pavao kaže tu, 17. stih, starješenje koji su dobri, podcrtate dobri, predstojnici, by the way, starješenje, pastor, ja sam starješenja, koji su dobri predstojnici, neka se časte dvostrukom čašću, osobito oni koji se trude u riječi i nauka. Jer pismo govori, opet ponovljeni zakon 10. poglavlju, volu koji vrše ne zavezuj usta i radnik je dostojan svoje plaće. Da li vi se slažete? Hello, ili da li vi to Bogu? To je to. Na naravno, neki pastori ili svećenici nisu dostojan plaćanja. Zašto? Ključna riječ tu je što? Dobro, na grčkom kaos. Neki pastori, neki svećenici su lijeni. Oni ne čitaju Božju riječ, nemaju pojma, samo oni propovjedni neke stvari, to je to. Ja mislim da oni sije što? Ono što oni su zaslužili za žetvu, ništa. Ali Biblija nam kaže, starješine koji su dobri, ne mogu očekivati žetvu. Ali što znači biti dobar, vjeran pastor u Božjim očima? Prva stvar, samo 2. Timoteju, malo dalje, 2. poglavlja, 15. stih. Zapovjed za pastora. Pobrini se da se pokažeš prokušan pred komu? Bogom. Kao radnik koji se nema čega stiditi. Pred komu? Bogom. Koji pravo upravlja riječu istine. Na grčkom, kad piše koji pravo upravlja riječu istine. Gle,
To znači kao ovako, kao ti, radnik, ovako. Ovako, pravo, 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 ovako. Ja sam odgovoran Bogu za svaku riječ koju propovjedam vama. I ja nisam odgovoran vama ugoditi. Ja propovjedim Bogu. I zbog toga možemo ponoviti 15. stih. Pobrini se da se pokažeš prokušan pred Bogom. Kao radnik koji se nema čega stidjeti. Hello, Bog zna svoju riječ. Yeah? On je nadahnao svoju riječ. Ja mogu vama propovjediti bez problema. Galačanima 6. i 7. stih. Već znam te stihovi na pamet. Mogu doći tu, mogu malo pom nešto, neke priče, jedna šala, amen. Mogu to svaki put. Ali neću znati ono što Bog je htio objasniti na grčkom ili na hebrejskom. Neću znati kontekst. Neću biti vjeran pastor. I zbog toga moram proučavati. Svaka propovjed za mene proučavam, ne znam, između 7 ili 9 sati. Jedna propovjed. Jedno. I vi znate, često propovjedim 4 propovjede, druge propovjede, tjedno. So to znači koliko sati proučavam? Negdje između 35-40 sati, tjedno. Ne, to je samo za propovjede, to ne znači ono što ja proučavam za mene. Kao danas sam čitao, ne znam, Suci, drugog poglavlje, Jeremija, 15. poglavlje, Djela apostolska, 6. poglavlje, Marko, 1. poglavlje. To je samo za mene. To nije povezano sa propovjedi. To je svaki tjedan. Što znači biti dobar pastor? Vi koji želite biti pastori, to je Božji standard. So, što znači biti dobar? Trebaš proučavati. Trebaš, moraš proučavati. Zašto? Propovjediš Bogu. Trebaš biti vjeran. Proučavati. I onda trebaš biti vjeran propovjedati. 2. Timoteju, 4. poglavlje, tu. Da što Pavel je zapovjedao Timoteju. 1. stih, zaklanjem te pred Bogom i Isusom Kristom, koji će suditi žive i mrtve, njegovim dolaskom i njegovom kraljevstvom. Wow! Jesi spreman, Timoteju? 2. stih. Što? Bum! Propovjedi što je uopće? Riječ. Stop! Hello! Svaka riječ. Da li mi vjerimo da Bog je nadahnuo njegovu riječ? Da ili ne? Svaku riječ? To znači treba propovjediti svaku riječ. Ako je Bog inspirirao svaku riječ, moramo propovjedati svaku riječ. Ako vjerujemo da Bog je nadahnuo svoju riječ, onda vjerujemo
da trebamo expository propovjediti. Što znači expository? Čitaj Božju riječ, objasni Božju riječ, bolje, čitaj Božji tekst, objasni taj tekst, kontekst, grčki ili hebrejski, okay? Povijest, čitaj taj tekst, objasni taj tekst, tumači taj tekst sa drugim tekstovima svugde i onda ohrabre ili exhort, ohrabre s tom tekstu. Okay? To je to. Svaka riječ Bog je nadahnao. Trebamo propovjediti svaku riječ. Gle, šesti stih. Gle, ja govorim o meni, vama, o plaćenju. Mogao sam se stiditi, pa neću to. Čekaj, tko je to inspirirao? Bog. Nemam pravo ignorirati neki tekst ili neke riječi. Moram, dužan sam, odgovoran sam proučavati svaku riječ, propovjedati svaku riječ vama. Propovjedaj riječ. Nastoj oko toga kad imaš dobru priliku, ali i kad prilika nije dobra. Drugim riječima, Andrija, trebaš proučavati i propovjedati svaki tjedan, svaki put, bez obzira da 10,000 ljudi dolazi ili 2 ljudi. Kad je dobra prilika ili nije dobro. Kad ljudi su sretni na ono što ti propovjediš ili nesretni su. Kad ljudi to žele čuti ili ne žele čuti. Andrije, propovjedi moju riječ, cijelu riječ. Ako želite biti pastori, to je zapovjed za vas. Propovjedi riječ. Nastoji oko toga kad imaš dobru priliku, ali i kad prilika nije dobra. Uvjeravaj kad tekst vodi tamo. Opomini kad tekst te vodi. Ohrabruje kad tekst te vodi. Sa svojim strpljivošću i naukom. Zašto? Doći će naime vrijeme, i sad imamo ovo vrijeme, kad zdravi nauk neće podnositi, nego će po svojim strastima skupiti sebi učitelje da im golicaju uši. Oni će imati plaćenje, mi ćemo te platiti, ali samo propovjedi što mi želimo. I odvraćat će uši od istine, a okreće se bajkama. A ti, Pavel je rekao Timoteju, budi razborit u svemu, podnosi zlo, čini djelo evanđelista, svoju službu obavljaj potpuno. Nije lako biti pastor. Nije lako biti vjeran pastor u Božjim očima. Trebaš proučavati, moraš propovjediti. Kad tebi odgovara, čak kad tebi ne odgovara. I ne smiješ ugoditi, propovjediti, ugoditi ljudima.
To je ropstvo. Zašto? Mi to. Mi ćemo ti platiti. Ali ti ćeš nama propovijediti što mi želimo. I nažalost, imam friendove koji su pastori. Koji su u tom ropstvu. Zbog toga svaki tjedan oni ne proučavaju Božju riječ. Internet. Neka šala, neka priča. Paste, cut, sve zajedno. Propovjed. Tak nije njihove priče. Priča od nekoga. Ali oni su to mijenjali da to je priča za kratka propovjed. Ne želimo dugo propovjed. Ne želimo čuti lošu vijest. Čekaj. Kako možemo prihvatiti dobru vijest ako ne želimo čuti lošu vijest? Neki popularni pastori su rekli javno, glasno, nikad neću propovjedati o grehu ili o paklu. Čekaj, Pavel kaže, propovjedi riječ. To znači cijelu riječ. Martin Luther kaže, čovjeku je nemoguće raditi cijeli dan i noć za svoj život i u isto se vrijeme posvetiti proučavanju sveti učine kako propovjedena služba zahtjeva. Da li to je istina? Da li to je istina? Ali interesantno, John Calvin kaže, službenici riječi su često zanemareni. Jer i sama riječ je često prezirana. Jer ukoliko se riječ doista cijeni, i sa službenicima riječi će se uvijek ljubazno i časno postupati. Ali to je tako i uvijek je tako bilo. Način je sveta da rado daruje službenicima sotone, svaku raskoš, a pobožnim pastorima jedva i ne opudnu hranu. Istina je, ha? Na dobro. Neki pastori, neki svećenici su lažni, su ljeni i imaju požudu samo za novac. Ok, oni to sije? Njihova žetva je što? Ništa. Ali, Božja riječ nas ohrabruje. Božja riječ ima balans. Bog je inspirao njegovu riječ, da ili ne? Ok. So Božja riječ ima balans. Božja riječ nas ohrabruje. Božja riječ nas... Ok? Bog ima savršen balans u njegovom tekstu, da ili ne? So... Kako možemo imati savršen balans u propovjedi? Jednostavno je. Gdje piše u Bibliji ovaj broj 1, to znači prvi stih, čitaj to, objasni to, tumači.
I onda, kad si gotov, te piše dva, drugi stih, opet, čitaj, objasni, tumači. Razumite li? I preko toga će imati savršen balans za ljude. Ja nemam savršen balans, ja ne znam. Vi ne znate, ali Bog zna. So, stih po stihu, po stihu, po stihu. Čitaj, objasni, tumačaj, hajmo dalje. I to znači da ćemo čuti puno stvari u Božoj riječi koje nama ne odgovara. Hello. Tko je šef? Bog je. Ne, ne. Mi smo sluge. I trebamo razumjeti loše stvari o nama. Zašto? Da možemo biti zahvalni za njegovu milost. Ako samo želimo čuti o milosti, o milosti, o milosti, nećemo to cijeniti. Na primjer, naša teta Milka, možete zamisliti, ako sutra ona je izliječena. Mislim da će ona će cijeniti zdravlje, više nego možda i uopće, tko nije bolestan. Isto tako, kad propovjedate, nemojte se sramiti, govoriti o lošoj vijesti. Ako ste, onda vi ste kriminalci. Vi ste ukrali od ljude. Vi ste ukrali znanje o milosti za njih. Da to ima smisla? Svi smo grešnici. Došli smo na ovaj svijet. Nismo bili povezani s Bogom. Zašto svi imamo grešnu prirodu? Bili su zarobljeni tu u ovom polju. Nismo mogli biti oslobođeni, nismo htjeli. Živjeli smo tu, svaki dan smo sijali grešno sjeme. Bog je pravedan, on je pravedan sudac, on mora kazniti svaki grej, mi smo bili na putu do pakla. To je istina. Nismo imali novac platiti, biti oslobođeni, nismo imali moć, nismo imali volju. Bili smo slijepi i mrtvi. Evo, to je Božja riječ. Ali, Bog je milostiv, pun ljubavi. I u njegovoj ljubavi prema nama, Sin Boži je došao na ovaj svijet, postao je čovjek, bezgrešan, savršen Bog čovjek, rođen od djevice Marije, začet po Duhom Svetim, nije imao grešnu prirodu, nema sada. I kako znamo što smo naučili u evanđelu? Nadvladao je đavla, svaka napast. I onda išao na taj križ. Zašto? Ne za njega, za nas. Mi koji smo sijeli grešno sjeme i očekivali smo da ćemo biti okej. Okay. Da ćemo imati
blagoslovnú vdečnú žetvu? Ale Boh je milostivý. Tak Isus je bil na tom kríži. Boh otec uzel. Uf. Naše grehe stavil na Isusa i kaznil Isusu miesto nás. Isus je umrl, ale tretí dan kaznil skrsnul od mŕtvy. Pobiedil je grehe smrti nás. I môžete si myslieť, Duch Svätý je došiel k nám. Zašto? Byli sme izabrani od Boga prije postanka sveta. I zbog toga Isus je umrl za nás, my koji smo izabrani. I Duh Sveti je došao k nama. On nas je oživio, on nam je dao dar vjeru, vjerovati da smo prljavi grešnici i vjerovati da Isus je jedini spasitelj. Pokanili smo se Isusu. Oslonili smo se na Isusa. Spašeni smo. Pravni smo u Božjim očima. Sad smo u Božjoj obitelji. Duh Sveti živi u nama. Opečačeni smo Duhom Sveti. I imamo čast čitati Božju riječ. Svaku riječ. Ta riječ što nama odgovara, čak ne odgovara. Zato što želimo biti pobožni ljudi. Amen. Galačanima. Sad ćemo završiti. I onda ćete mi platiti. A sad misli, ne varajte se, sveto načelo. Bog se ne da izrugivati, jer što čovjek posije, ono će i požijati. Posebno, taj čovjek kao pastor, ko sije Božju riječ. Šesti stih, onaj koji prima pouku o riječi, neka što? Dijeli, podcrtate dijeli od svojih što? Dobara, podcrtate dobara onome koji ga uči. Sad ćete naučiti nešto. Da li ja imam pravo, ako sam vjeran u proučavanju i poučavanju, da li ja imam pravo od vas, ako sijam Božju riječ vama, da li ja imam pravo očekivati žetvu od vas? Da ili ne? Da, to je po Bibliji. Plaćanje. Ali ja želim nešto više i bolje. Partnerstvo. Što? Da, na grčkom. On koji dijeli... Okay? Neka dijeli od svojih dobara. Gled na grčkom. Dijeli. Ta riječ je koinoneta. Vi znate taj riječ koinonija? Koinonija znači družina, ali bolje je partnerstvo. So, ja sijem vama. Vi, ako sam dobar, pastor, vjeran, vi trebate biti moj partneri. Ne samo platiti mi, nego moj partneri. Kako? Neka dijeli od svojih dobara. Tu on ne govori samo o novcu, nego... Moralna i duhovna izvrsnost, posebno riječi i djela. Vi znate ovu riječ, agatos, ajmo petog poglavlje, 22. stih. A plod je duha, ljubav, radost, mir, strpljivost, što? Blagost,
Dobrota, dobrota je agatos. So, sveto načelo. Što siješ, ti ćeš dobiti žetvu. Ako sijem Božju riječ vama, očekivam da ću dobiti žetvu. Plaćanje, dobro, ali nešto bolje. Od vas sve moralno i duhovno izvrsne stvari što ste naučili od riječi. Naprimjer, kad sam dobio poruku od tebe jučer, Andrija, imao sam super sastanak u nedjelju, hvala ti što si mi dao alate iz Božje riječ. Ti si dijelio sve moralno i duhovno izvrsne stvari što si naučio od riječi. Hvala ti. Partneri. David, Jovče, kad ste imali ovu zbrku s djecom, kako ste se ponašali? Kako ste dijelili meni ono što ste radili po Božoj riječi, što ste naučili od pastora? Hvala vam. Ja to cijenim više nego novac. Mi smo partneri. Ja sijem, dobijem žetvu, poruku. Ja sijem, dobijem poruku, žetvu od vas prije ova propovijed. Moj, svaki dan dobijem žetvu od vas. Sjećam se gdje ste bili, kako ste bili, kako ste se borili tu. I sad vas vidim i hvala vama kad govorite meni o vašem iskustvu, vašem braku, sa Ivanom, sa drugima. Kad vi dijelite meni sve moralno i duhovno izvrsne stvari od Božje riječi, to je moja plaća. Dejančo, kako se boriš sada? Znam, znaš li o čemu pričam? I kako dijeliš meni? Kako se boriš? Biti poslušan kad ti je teško. Da ne želiš sijati gnev. Hvala ti. Dijeliš sve moralne izvrsne stvari, duhovne stvari. Što si naučio? Ne od mene, od Boga. Ja sam alat tu. Ja sam najblagoslovljen pastor zbog vas. Ne tražim vaš novac. Dobro, ako želite, ne stvarno. Zahvalan sam vama. Moja je čast sijati Božju riječ vama. Zato što vidim žetvu svaki dan. Svetu žetvu. I hvala vama što
imate povjerenje u mene. Da ja proučavam i onda ja propovjedam. Mi smo partneri. I zbog toga Bog je blagoslovljen. Amen. Amen. Možemo se moliti. O, dragi Bože, hvala ti za tvoju riječ, što smo naučili i svaki dan što učimo. I hvala ti, dragi Bože, za ove ljudi tu. Stvarno sam blagoslovljen. I molim se za svaku osobu. Molim te, blagoslovi njihov obitelj, njihov život, njihov rad za tebe. I, dragi Bože, daj nam mudrost da svaki dan sijemo pravo sjeme u našim mislima, s našim riječima, s našim djelima. Zato što imam garanciju od tebe. Imat ćemo svetu žetvu, blagoslovljenu žetvu. Mi to želimo, znamo da ti to želiš. I, dragi Bože, hvala ti što ja imam ovu čast. Primi te svaki dan od ove prekrasne ljude, pobožne ljude. Sve moralno, duhovno, izvrsno, što su naučili o tebe u tvojoj riječi. To je moj najveći blagoslov. Zahvalan sam tebi, dragi Bože, zahvalan sam njima, dragi Bože, i očekivam više i bolju žetvu. Dok zajedno, kao partneri, idemo korak po korak, stih po stih, u tvoju riječ. Hvala ti za ovu čast. U ime Isusa Krista.